Poštovani i dragi slušatelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. Vi slušate emisiju koju se kroz niz razmatranja pripremamo na potpunu posvetu Svetomu Josipu. Kroz 30 emisija na valovima Radio Marije vode vas Vlado Kudić i Rafaela Obučić. U današnjoj emisiji razmatrat ćemo temu Sveti Josip, uzor i moćni zagovornik. No prije nego što uronimo u današnje razmatranje, zazvat ćemo Duha Svetoga. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnoga srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnoga srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnoga srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Pobožnost Svetomu Josipu svakako spada među velike pobožnosti Katoličke crkve i svi vjernici bi je trebali manje ili više gajiti, a prvi, najjednostavniji i najvažniji način življenja pobožnosti je svakako molitva. Papa Franjo o važnosti pobožnosti Svetomu Josipu ovako piše: "Nakon Marije, Majke Božije, nijedan svetac ne zauzima toliko prostora u papinskom učiteljstvu kao Josip, njezin zaručnik. Moji prethodnici su produbili poruku koja se krije u malo podataka što su nam ih prenijela evanđelja, da snažnije očituju njegovu središnju ulogu u povijesti spasenja. Kada crkva govori o štovanju svetaca, onda naglašava dvije najvažnije stvari. Sveci su nam uzori i zagovornici kod Boga. Crkva je zbog toga u tijek godine unijela spomene mučenika i drugih svetih koje je mnogovrsna Božja milost uzvisila do savršenstva, pa su već postigli vječno spasenje, te u nebu pjevaju savršenu hvalu Bogu i nas zagovaraju. O rođendanima svetaca crkva navješćuje vazmeno tajstvo ostvareno u svecima koji su zajedno s Kristom trpjeli, te su s njime suproslavljeni, a vjernicima predlaže njihove primjere, koji po Kristu sve privlače k Ocu i njihovim zaslugama moli i postiže Božja dobročinstva. Ako gledamo svetoga Josipa kao uzora, onda u prvom redu motrimo njegove kreposti. Direktori o pučkoj pobožnosti i liturgiji to ovako naglašava: "Tijekom stoljeća, osobito posljednjih, crkvena su promišljanja isticala kreposti svetoga Josipa, među kojima blistaju vjera, koja se u njemu pretočila u puno i hrabro prijanjanje uz Božji plan spasenja. Zatim marljiva i tiha poslušnost očitovanjima njegove volje, ljubav i vjerno obdržavanje zakona, iskrena pobožnost, čvrstoća u kušnjama, djevičanska ljubav prema Mariji, poslušno vršenje očinstva te marljivo skrivanje." Svetačka tradicija je na poseban način dirnuta šutnjom i poniznošću svetoga Josipa. Biskup i duhovni velikan Busue ovako piše: "Sveti Josip je po varendoj milosti Boga Oca posjedovao najveće Božje blago, ali nije mu niti padalo na pamet ponositi se svojim darovima, niti o njima javno pričati, nego je, koliko god mu je to bilo moguće,
skrivao od smrtnih očiju, te samo s Bogom uživao u otkrivenoj mu tajni, Isusu neizmjernom bogatstvu koje je čuvao. Josip je u kući imao ono što je moglo privući poglede cijeloga svijeta, bez da je to svijet znao. On je čuvao Boga koji je postao čovjekom, a o tome šuti, niti riječi ne izgovara. On je svjedok prevelike tajne, a u nju je uživao u skrovitosti i nikome je ne otkriva. To je bila karakteristična crta svetoga Josipa. On je vjerno i herojski ispunio svoju zadaću, kako nam pokazuje Sveto pismo. Samo na Božji poziv Josip za čas izlazi iz svoje skrovitosti. On se pojavljuje samo u službi djevice Marije i djeteta Isusa. Za njih podnosi najveće žrtve. Od njega nam nije sačuvana ni jedna riječ. Sa spasiteljevim javnim životom njega tako reći nestaje sa pozornice. Doista tihi i povučeni život svetoga Josipa, naročito ako ga usporedimo s uzvišenom zadaćom koju je imao izvršiti, divni je primjer najveće poniznosti i čednosti. Katolička pobožna tradicija se divi vjeri i povjerenju svetoga Josipa i njegovoj spremnosti na posluh bez oklijevanja. Tako pater Suarez piše: Josip je anđelu bez ikakvog oklijevanja povjerovao i pokorio se i prije dok mu je objavio tajnu utjelovljenja i kasnije kad mu je naložio bijeg u Egipat. Premda je tajna bila nadasve visoka, a izvana se činilo da stvari nisu u sebi skladne, jer mu je rečeno da je to dijete spasitelj svijeta, a sada mora bježati pred moćnikom. Sveti Ivan Krizostom kaže: Vidio si pokornost svetoga Josipa, vidio si duh koji lako i s vjerom pristaje Božjim objavama, vidio si i dušu budnu i neokaljanu nikakvom iskvarenošću. U tako teškoj i zamršenoj stvari apsolutno ništa ne govori niti pita, nego se na mig pokorava i s veseljem podnosi sva iskušenja. Bez dvojbe je dakle očito da je ovaj muž postigao prevelik stupanj svetosti. Sveti Josip imao je preveliku zadaću da po svojoj djevičanskoj ženitbi s djevicom Marijom Božjem sinu bude uzor i primjer, da mu pruži dostojni ulaz u ovaj svijet ljudi, te da božanskom djetetu bude kao neki plašt i zastor iza kojeg će božansko djelo utjelovljenja Božijeg sina pred očima svijeta biti skriveno do punine vremena Isusova javnog djelovanja. Sveci su oni koji su u svijetu živjeli vjeru u ljubavi prema Bogu i bližnjima po uzoru na Isusa Krista koji je prošao zemljom čineći dobro. Ali kada dođu u nebo, kako piše u katekizmu Katoličke crkve, ne prestaju se brinuti za one koje su ostavili na zemlji. Njihov zagovor je najuzvišenije služenje Božjem planu. Možemo ih i trebamo moliti da posreduju za nas i za cijeli svijet. Svetačka tradicija drži da su zagovor Gospe i svetoga Josipa najveći i najvažniji, te da na neki način zapovijedaju Isusu u nebu. Treba to dobro shvatiti. Radi se o naglašavanju posebne blizine i povezanosti Isusa sa Gospom i Josipom, koja je ostala i u vječnosti. Sveti Ljudevit Montfortski za Mariju ovako reče: Budući da milost usavršuje narav, a slava usavršuje milost, to je sigurno da je naš Gospodin jednako Marijin sin i na nebu, kao što je bio na zemlji, i da je dosljedno zadržao svu podložnost i posluh najsavršenijega djeteta prema najboljoj od svih majki.
ali se čuvajmo da tu zavisnost ne bismo shvatili kao neko poniženje i nesavršenost Isusa Krista. Jer Marija je neizmjerno niža od svoga sina, koji je Bog, pa mu ne zapovijeda kao što bi zemaljska majka zapovijedala svom djetetu, koje je niže od nje. Kako je Marija potpuno preobražena u Boga milošću i slavom, koja sve svece u nj preobrazuje, stoga ona niti što pita, niti hoće, niti čini što bi bilo protivno vječnoj i nepromjenjivoj Božjoj volji. Marija zapovijeda na nebu anđelima i blaženima, kao nagradu za njezinu duboku poniznost. Sveti Toma Akvinski za svetog Josipa kaže: "I drugi sveci uistinu uživaju veliku moć u nebu, ali oni kao sluge mole, a ne zapovijedaju kao gospodari. A sveti Josip, čijem autoritetu je Isus bio podvrgnut dok je živio na zemlji, dobiva sve što želi od svoga posinka na nebu." Sveti Augustin istu stvar drugčije izriče: "A što bi Isus mogao na nebu odbiti svetomu Josipu, koji njemu nikada ništa nije odbio dok je živio na zemlji?" Sveti Bernard nadalje piše: "Možemo stoga držati da moć svetoga Josipa kod Isusa nadilazi moć svih ostalih svetaca, jer je pisano da će on izvršiti volju i uslišati prošnje onih koji vrše njegov zakon, a kamoli neće izvršiti volju i ispuniti prošnje svetoga Josipa koji ga je hranio znojem svoga lica." Brojna su svjedočanstva iz svetačke tradicije koja govore o važnosti i uzvišenosti zagovora svetoga Josipa. Donosimo samo neka. Sveta Terezija Avilska o zagovoru svetoga Josipa ovako uči: "Ja sam pak uzela za zagovornika i gospodara svetog Josipa i njemu sam se usrdno preporučila. Jasno sam vidjela iz ove nevolje i iz drugih još većih, u vezi s čašću i duševnom pogibelji, da me ovaj otac i moj gospodar izvukao s više dobra nego što sam ja od njega znala tražiti. Ne sjećam se do sada sam ga išta molila što bi on propustio učiniti. Začuđujuća su stvar one velike milosti koje mi je Bog udijelio posredstvom ovoga blaženog sveca. Kakvih me samo opasnosti oslobodio, i tjelesnih i duševnih. Čini mi se da je drugim svecima gospodin dao milost da priteknu u jednoj nevolji, a ovome slavnom svecu da pritekne u svima. Gospodin nam hoće pokazati sljedeće. Kako je svetom Josipu bio podložan na zemlji, budući da ga je zvao ocem, a bio mu je hranitelj, mogao mu je zapovijedati i na nebu, te on čini što god od njega traži. To su doživjele također iz iskustva još neke osobe kojima sam govorila da se preporuče njemu, a puno je i onih koji doživljavaju ovu istinu, iznova gajeći pobožnost prema njemu." Sveti Padre Pio kazao je: "Idite k Josipu. Idite s velikim pouzdanjem, jer se nija poput svete Terezije ne sjećam da sam išta molio svetoga Josipa, a da mi odmah nije udijelio milost." Sveta Brigita napisala je: "U svim svojim nevoljama moli se svetom Josipu i revno nastoj da ga i drugi časte. Budi sigurna da Bog daje na zemlji sve ono za što ga Josip u nebu zamoli. Gospodin će na Josipovu molbu udijeliti izvanredne milosti." Sluga Božji Leon Dehon na koncu kazuje: "Utecimo se svetom Josipu u našim posebnim potrebama i općem dobru. Politička društva su u nevoljama, poredak rada je uzdrman. Kome ići kako bismo pronašli socijalni mir, blagostanje i red? Idimo svetom Josipu. On nas ne oslobađa posla, studija i drugih ljudskih sredstava, ali ih sveti Josip može blagosloviti
učiniti plodnima i prikladnima za postići cilj. On će nam od Isusa isprositi i moralne kreposti bez kojih je svaki napor zakonodavaca i upravitelja uzaludan. Dragi slušatelji Radio Marije, na koncu ove današnje meditacije postavit ćemo si i nekoliko pitanja za osobno razmišljanje. Što u meni budi spoznaja da je Bog htio biti skrovit kod utjelovljenja Sina Božjega? Kakvo je moje iskustvo i koga imam za uzora? Tražim li zagovor Marije i Josipa na putu svoga duhovnoga rasta? Dok razmišljamo o ovim pitanjima, izmolit ćemo osobnu posvetu svetomu Josipu. A za sve one koji sudjeluju u ovoj pobožnosti, preporuča se izmoliti i krunicu i litanije svetomu Josipu. Slavni sveti Josipe, Marijin zaručniče, udijeli nam svoju očinsku zaštitu, to te molimo po srcu Isusa Krista. Ti čija zaštita se širi na sve naše potrebe, te umije učiniti nama nemoguće stvari. Otvori svoje očinske oči nad potrebama svoje djece. U poteškoćama i mukama koje nas pritišću, s povjerenjem se tebi utječemo, udostoj se uzeti pod svoju zaštitu, zaštitu punu ljubavi, važne i teške stvari koje nas zabrinjavaju. Daj da njihov sretan ishod bude na slavu Božju i dobro tvojih slugu. Amen. Do slušanja, mir vam i dobro.